Dobar dan svima. Danas ćemo obraditi temu baze podataka. Ta tema je predviđena u normalnom izvođenju nastave s više sati, međutim, kako smo u ovim uvjetima pandemije, onda ćemo to pokušati pojasniti u ova dva školska sata. Naime, nećemo moći raditi direktno na alatu koji je predviđen za rad s bazama podataka, a to je Microsoft Access. Već ćemo proći više teorijski i pokazat ću vam neke primjere baza podataka koje bi mogle osvjetliti nešto više o čemu se radi. U radu ćemo koristiti PowerPoint prezentacije, kao što vidite, autor je ovdje naveden, a ja sam ih doradio i k tome povezao s udžbeničkim materijalom koji vi imate kao još mogućnošću ili izvorom koje možete pronaći kako biste si što bolje pojasnili neke vaše nedoumice samostalno. I naravno, ono što uvijek ostaje, to je direktna komunikacija pomoću naših komunikacijskih kanala koje koristimo, znači Edmodo, to jest mi koristimo Microsoft Teams kako smo se dogovorili. Dakle, krenimo. Baze podataka su postojale naravno daleko prije današnjeg dana i koristili su se razni alati i razna rješenja. Uvijek su baze podataka imale zadaću organizacije velikog broja podataka ili količine podataka i informacija koje trebamo što brže pronaći, analizirati i prikazati u nekim posebnim oblicima. Često se u raspravi o bazama podataka krivo predstavlja da je Microsoft Excel moguće koristiti kao pravu bazu podataka. Microsoft Excel nije alat za izradu baza podataka, ali obzirom da se radi o vrlo, vrlo fleksibilnom programu ili aplikaciji ili alatu, možemo neke slične obrade raditi u Excelu, a ne u bazama podataka. Ipak, baze podataka imaju daleko veću funkciju u onom dijelu što one trebaju predstavljati. Ali Excel naravno je jači u onom dijelu što on predstavlja kao alat. Dakle, Excel, da pojednostavnimo, koristimo za jednu vrstu poslova, a Access ili neke druge baze podataka, ako ne govorimo o Microsoftovim proizvodima, koristimo za opet za potpuno neke druge zadatke koje želimo obaviti s njima. Ovdje vidimo i u udžbeničkom materijalu da se ovdje obrađuje knjižnica grada Zagreba kao primjer i kroz nekoliko stranica vam se opisuje o čemu se radi, to jest kako je organizirana knjižnica grada Zagreba, pa možete pogledati jer je grafički dosta dobro je to prikazano. A mi idemo dalje s ovom našom prezentacijom. Zašto povezujemo podatke u bazi podataka, a radi se zapravo o povezivanju više tablica. Naime, baza podataka, sad ćemo prestati govoriti o općenitim različitim rješenjima, sad ćemo se samo koncentrirati na Access, znači Microsoft Access, jer je to primjer koji ćemo i vidjeti.
Baze podataka su organizirane u tablice kao i Excel. Međutim, tablica u bazi podataka nije apsolutno isto što i tablica u Excelu. Tablice u bazi podataka postoje više njih i mi možemo te podatke povezati u više tablica. I onda imamo relacijsku bazu podataka, o čemu ćemo vidjeti. Znači, zašto povezujemo podatke u bazama podataka? Zato jer bi na taj način vjerojatno omogućili bolju pretragu ili bolje upravljanje sa podacima. Rekli smo da su relacijske baze podataka zapravo više tablica koje smo povezali sa određenim ključnim podacima. Kako izrađujemo baze podataka? Rekli smo, znači, mi govorimo o accessu i alat se pokreće kao i svaki drugi alat unutar Microsoft Office paketa. Dakle, MS Access je u stvari dio Microsoftovog paketa Microsoft Office. Dakle, pokrećemo na standardni način da ne gubimo previše vremena. Jedino što je nastavak kod Microsoft Accessa su znači ovi nastavci. Vidimo je MDB 2003. i ACCDB je 2007. i vjerojatno će se to nastavljati dalje razvijati. Dakle, kao što se Microsoft Office mijenja, svaka inačica nova daje neke nove mogućnosti, tako je i Access podložan tim promjenama. Ono što moramo reći za Microsoft Access je da to nije baza podataka koja u stvari može obrađivati vrlo, vrlo velike količine podataka i ne možemo s njim riješiti potrebu, recimo, ogromnih baza podataka kao što je Facebook. Jer Facebook je zapravo, u pozadini rada Facebooka se nalazi baza podataka. Dakle, sve te ogromne baze podataka, Access sigurno ne upravlja s njima i neće nitko raditi pomoću Microsoft Accessa rješenja. Dakle, koristit će se neka druga rješenja, puno robusnija. Ili u bankovnim sustavima je također jasno da trebamo, obzirom da se radi o vrlo, vrlo osjetljivim podacima i novčanim transakcijama, potrebno koristiti puno kvalitetnije i robusnije baze podataka ili aplikacije ili rješenja koje upravljaju takvim bazama podataka, recimo SQL, Oracle itd. Imamo ovdje samo nešto po čemu se Microsoft Access zapravo razlikuje, jer je on dosta elegantna baza podataka i jednostavnija je od ostalih. I zbog toga možemo smatrati da je idealna za učenje izrade ili konstrukcija baza podataka. Dakle, Microsoft Access ima naravno svoje prednosti, ali ne može obrađivati ogromne količine podataka i vrlo, vrlo velik broj upita kao što se to događa danas na internetu. I evo ga primjer. Dakle, zadaci Microsoft Accessa, možete ih pročitati ovdje, jesu takvi kakvi jesu, kao i kod svih ostalih rješenja za baze podataka, a u udžbeniku imamo na stranici 43. imamo primjer jedne internetske trgovine. Internetske trgovine su velike baze podataka gdje ne znamo koliko će biti mogućih upita, koliko će biti klijenata i one moraju biti napravljene u robusnim bazama podataka koje se mogu širiti. Praktički ne možemo predvidjeti na koju veličinu. Prije smo govorili da Access ili ono što on je, možemo, ili tablicu Accessa možemo zabunom poistovjetiti sa Excelovom tablicom, međutim to apsolutno nije tako. Naime, u bazama podataka, kad formiramo baze podataka, onda govorimo o nekim poljima kao u Excelu, jer postoji polje, međutim polje nije, ovo su polja, polje nije isto kao polje u Excelu.
Dakle, ovo su polja, po stupcima ovdje vidimo da su polja. Ono što je specifično za razliku Excel tablice i tablice koja definira bazu podataka, to je redak. Redak je zapravo rekord, koji zapis ili slog, koji drži podatke koji su pripadaju jednom subjektu. Da bi taj subjekt mogao imati svoje podatke, onda mora imati svaki rekord, svaki slog u relacijskim bazama podataka, da bi one komunicirale, mora postojati jedan primarni ključ. Znači, primarni ključ je broj po kome možemo ovaj rekord naći i on je potpuno jedinstven za svaki rekord, za svaki zapis ili za svaki slog. A unutar sloga postoje polja. Znači, ovo su polja. Svako polje mora imati svoj naziv. Ovdje je polje koje ima naziv, znači svako polje ima naziv godina izdanja. I ovdje vidimo da je godina izdanja 2011. Pogledajmo malo, obzirom na bazu podataka, koja je prednost korištenja, recimo, baze podataka. Prednost je sigurno zato i postoji, zbog toga jer tu ogromnu količinu podataka možemo jednostavnije pronaći ili možemo jednostavnije upravljati s tim podacima. Što se tiče baze podataka, ona mora biti napisana tako ili izrađena da praktično nema nikakvih ograničenja, to jest može se proširiti koliko god treba, međutim, naravno, to ovisi o prostoru u spremniku gdje se nalazi arhivirana baza podataka. Ako govorimo o spremniku, onda moramo biti svjesni da su to računala. Poslužitelji koji drže sve te podatke su zaduženi za upravljanje, to jest da pomoću njih možemo pretraživati podatke. Primjerice, ukoliko tražite u Google pretraživaču ili Google searchu, ako tražite podatak, onda se događa sljedeće. Vi napišete upit, ključne riječi, i pritisnete pretraži i u tom trenutku se svi poslužitelji koji su dedicirani ili koji su posvećeni, koje koristi Google, se pretražuju za tim podacima. I nakon pretrage daju vam se rezultati, što ste sigurno već vidjeli više puta i znamo kako to izgleda, daju se podaci za koje smatra Google da su relevantni vašoj pretrazi. Sigurno je da Google, kao tvrtka koja se bavi tim poslom, ima konstantno povećavanje svojih kapaciteta, to jest, idemo reći, dokupljuju serverski prostor ili prostor poslužitelja i angažiraju nove poslužitelje kako bi mogli barata sa svim tim podacima. Ono što je još jedna velika prednost takvih baza podataka, online baza podataka, ali i offline baza podataka, jer Access kojeg možemo mi koristiti za izradu baze podataka, mi ne trebamo objaviti online, nego ćemo imati pohranjenog na našem računalu koje može biti u mreži s drugim računalima. I mi tada pretražujemo bazu podataka. Primjerice, nalazimo se u učionici u školi, na jednom računalu se nalazi ugrađena baza podataka i na jednom mjestu, znači na jednom računalu, a sa svih ostalih računala u toj učionici vi možete pristupati bazi podataka upitima koje tražite. Znači, praktično isto kao što se događa Google-u. Samo što u puno manjem broju upita i manjem broju sudionika u pretrazi te baze podataka. Dakle, vi imate upit, svako od vas upiše, to je istovremeni upit na bazu podataka. I baza podataka daje svakom od vas na svom računalu, na svom radnom mjestu u učionici, daje odgovor. To slično se događa i Google poslužiteljima i Google tvrtci ili bilo kojoj tvrtci ili ovoj online knjižari koja je postavila neku bazu podataka javno dostupnu na internetu.
Ono što je još jedna lijepa karakteristika je da se jednostavno mogu mijenjati podaci. Znači, netko mora upisati ili formirati bazu podataka. Što to znači konkretnije? Ako sam ja, recimo, napisao bazu podataka, a jesam kao autor jedne baze podataka za pedagošku administraciju, znači koja je se koristila godinama po nekim školama u našoj županiji, ako sam ja napisao svoju bazu podataka, onda sam je izradio ili konstruirao na način da sam predvidio sve moguće situacije koje će biti u korištenju potrebno odraditi s tom bazom podataka. Kad sam to obavio, morao sam imati neke podatke koji su mi trebali za kontrolu ili za testiranje te baze podataka. Kad sam završio izradu i završio svoju konačnu inačicu, ja sam tu bazu podataka ispraznio skroz, znači ona je konstrukcijski ostala ista, ali je zapravo se ispraznila. Dakle, ja sam ove podatke, ovdje je naravno drugi primjer, ove podatke u tablici koje sam upisao sam koristio dok sam testirao bazu. Kad sam testirao, kad sam ju pustio u opticaj da radi, onda sam izbrisao sve ove podatke, ali tablica je ostala definirana. Znači, tablica kao fizička tablica koja će primat buduće podatke je ostala takva kakvu sam je ja dizajnirao. Tko sada puni ove podatke? Pune korisnici, znači oni koji upisuju svoje podatke unutra, i naravno ovo nije baš tako jednostavno, ima puno složenih rješenja ko sve može puniti podatke, bude to i kombinirano, znači jedna osoba puni inicijalne podatke, a onda više osoba nastave puniti ostale podatke. Da bi jedna baza podataka mogla uopće funkcionirati, mi moramo imati određene objekte unutar te baze podataka, pa ovdje vam je navedeno objekti koji su tables, tablice, oni su osnovni objekti. Znači, pomoću tih tablica, kao što smo prije vidjeli, se stvara mogućnost pretrage baze podataka i one su povezane ako imamo više tablica, imamo u relacijskim bazama podataka, imamo više tablica, onda se oni na neki način povezuju, znači stvaraju se odnosi između tih tablica. Za razliku od tih relacijskih baza podataka gdje imamo više tablica, postoje i takozvane plošne baze podataka, znači one imaju, to ćete vidjeti u udžbeniku, sastoje se samo od jedne jedine tablice. Plošne baze podataka nisu beskorisne, one imaju svoju vrlo veliku vrijednost ako je takav način izrade baze podataka opravdan i ako može zadovoljiti potrebe korisnika baza podataka. Međutim, ako ne može, onda se uvode relacijske baze podataka. I sad, na koji način se upisuju podaci? Upisuju se na način da se koriste takozvani obrasci, znači forms ili obrasci, koji su mijenjeni unosu podataka u tablici. I to kaže se strukturiranom unosu. Znači, oni izgledaju, dizajnerski na neki način se izdizajniraju da budu shvatljivi i jednostavniji korisniku upisivati baze podataka. Ono što baze podataka također imaju mogućnost pronalaska podataka koji nas zanimaju. Znači, zanimaju nas, recimo, u internet trgovini nas zanima koji sve ljudi ili koji sve subjekti ili korisnici su zatražili određenu knjigu. Mi samo pomoću upita damo uvjet pod kojim se pretražuje, znači želimo pretražiti sve one korisnike koji su na, evo, recimo u online knjižnici ili knjižnici biblioteci, koji su posudili knjigu od Hermana Hesse Siddhartha. Znači, mi upišemo upit, upišemo, to jest koristimo izrađeni upit u koga upišemo ključne riječi, kao što radite u Google, ključne riječi Herman Hesse Siddhartha. I baza podataka nam odgovori na način da nam da izvješće neko po kojem mi vidimo zapravo da se tom knjigom bave trenutno 4 korisnika naše knjižare ili biblioteke.
Kada govorimo o jednoj bazi podataka, onda ne možemo ne govoriti o nekim osnovnim elementima. Znači, to su polja, slog ili zapis ili rekord, to smo već rekli, i identifikator, to jest neki identifikacijska oznaka koja definira po kojoj se možemo baviti pretraživanjem te baze podataka, ne samo pretraživanjem, nego unosom, promjenom stanja u bazi podataka itd. itd. Ono što je važno, znači ovdje imamo napisano u sažetku, pa ćete pročitati, da osnovni element baze podataka je tablica, ne ova, nego ovaj dizajnerski pogled na tablicu koja je zapravo pozadine ovoga, gdje definiramo na koji način će biti izrađena ta tablica. Tablicu možemo izrađivati na više načina. Jedan je od načina da iskoristimo takozvane wizarde, to jest čarobnjake za izradu određene tablice. Nažalost, mi nećemo imati mogućnost tijekom sata, jel, face to face, nećemo imati mogućnost konkretno baš izraditi jednu tablicu, a pa morate malo pročitati sadržaj udžbenika, odgledati ovu prezentaciju i upoznat u biti elementarne stvari oko baze podataka ili izrade baza podataka. Ovdje imamo, dakle, dijelove field name, to su polja, znači koja polja u bazi podataka će biti i kako ćemo mi ta polja definirati, definirat ćemo ih po imenu, znači field name, i onda ćemo svakom ID, ovo je identifikacijsko polje, i onda imamo ovdje data type ili tip podatka. Što to znači? Da moramo za svako polje definirano u bazi podataka u jednom rekordu ili u jednom zapisu ili slogu, moramo definirati kom tipu podataka to polje pripada. Zašto je to bitno? Znači, to je vrlo važna, ključna praktički odredba unutar neke baze podataka. Zbog toga jer baze podataka, kako će držati veliku količinu podataka, moraju biti optimizirane. Znači, mi ne možemo pustiti da svako polje ima recimo oblik velikog teksta. Jer onda neko polje ćemo upisati sa tri slova, a neko polje ćemo upisati sa tri rečenice. Da bismo to mogli ostvariti, mi moramo onda dati, znači, svakom polju takav oblik. Međutim, ako damo takav oblik, onda je od recimo 255 polja za neki zapis smo iskoristili, za neki podatak svih 255 slova ili karaktera, a u drugom polju ćemo upisati ili podatku ćemo upisati tri slova, znači, ili pet. Znači, od 255, ako mi iskoristimo 5, 250 je ostalo prazno, neiskorišteno. To se ne smije tako dizajnirati, nego moramo razmisliti jako dobro i reći, dobro, identifikacijski broj će biti auto number, tu piše auto number, znači da se pridjeljuje svaki put kad stvorimo novi rekord ili novi zapis, a sjetimo se, to je zapis svih polja jednog subjekta, ja? Onda taj subjekt mora imati jednu jedinstvenu, ključnu mogućnost pronalaska, to jest ključno polje, i to je taj ID ili identifikacijski broj u ovom slučaju, koji se ovdje generira auto, znači samo generirajući. Recimo, primjerice, ako ne želimo koristiti samo generirajući, onda bismo ovdje mogli upisati OIB, pa bi onda svaki subjekt ovdje trebao svoj upisati OIB i onda bismo ga mogli registrirati u bazu podataka, jer je OIB jedinstveni identifikacijski broj svakog građana. Ime i prezime su očito podaci koje mi zapravo možemo definirati kao tekst, jer prezime i ime nisu toliko dugačka stringovi ili toliko dugački tekstovi. Znači, ime i prezime dajemo tekst. Datum rođenja će biti oblik data type, znači oblik ili tip podatka, date time,
znači datum rođenja, adresa učenika i telefon, ovdje je napisano, to su tekst i još tekst. Obzirom da kad mi određujemo određeno polje koji ti podataka će se koristiti, onda možemo definirati kod teksta primjerice, možemo definirati posebne dodatne odredbe. Mi definiramo ovdje, vidimo da je ime trenutno selektirano ili označeno, to je tip tekst, i sad pogledamo ovdje koji su sve dodatne odredbe ili atributi tog teksta, ili properties se zove, je li tako? Field properties. Rekli smo ovdje da je field size, to jest nismo mi, nego piše, primjerice 15. Znači, ne može nitko upisati tekst svog imena koji je duže od 15 karaktera ili 15 slova. I to je to. Required kaže ovdje required. Što to znači? Da li je on potreban? Mora li netko upisati to polje da bi se njegov rekord, njegov zapis pribilježio? Ovdje piše no. Znači, nije potrebno. Što to znači nije potrebno? Da netko može preskočiti svoje ime i upisati samo prezime, primjerice. Jer nije potrebno. I tako dalje, tako dalje. Znači, mi možemo ovdje imati različite atribute kojima definiramo dopunski ovaj podatak ime, jel? U polju ime. Ono što moramo znati je, ponavljam, kada netko izrađuje bazu podataka, onda je izrađuje on kao autor baze podataka i mora odrediti funkcionalnost baze podataka, mora odrediti sva polja kom tipu pripadaju itd. itd. Dakle, ta osoba radi u dizajnerskom modu, to jest on upravlja bazom podataka kao onaj koji određuje sve te stvari, a onda mora imati mogućnost da uđe u pregled neke tablice u dizajnerskom modu, znači kao dizajner. Međutim, naravno, i tu sad određuje sve ono što treba određivati i između ostalog smo rekli da je jako, jako važan podatak, takozvani ID ili primarni ključ, koji je zadužen da se tablice mogu, različite tablice, više tablica, veći broj tablica, može povezati jedan sa drugim. Pa primjerice imamo tablicu koja nosi, recimo, upisane članove neke biblioteke i imamo tablicu koja nosi podatke o naslovima, to jest o knjigama. Dakle, ako netko posudi, jedna osoba posudi knjigu, onda će se te dvije tablice povezati preko ta dva ključa koje oni imaju. I onda ćemo znati da je Marko Marković posudio, recimo, 10 knjiga. I tako dalje, znači, princip je taj. Ono što mi kad radimo sa bazama podataka, osim dizajnerskog moda, kad krenemo koristiti se, jel, bazom podataka, onda moramo, naravno, imati neke mogućnosti brze pretrage. Ovdje je pokazan primjer na koji način možemo se kretati od sloga do sloga, od zapisa do zapisa ili od rekorda do rekorda. Ovdje imamo pomak na prvi slog tablice, pa možemo ovako to pojednostavniti. Ako vi ste u učionici, pripadnici jednog raznog odjela, onda recimo razni odjel ima 25 učenika i tih 25 učenika imaju svoje podatke. Vi znate da je e-dnevnik upravo to. Znači, e-dnevnik je tipična online baza podataka koja se pretražuje po raznim kriterijima i obično nastavnik može, kada radi, može doći do prvog u tom razrednom odjelu i to je taj pomak na prvi slog tablice, znači na prvog korisnika, na prvog učenika. Naravno, ovdje imamo pomak na zadnji slog tablice ili zadnjeg učenika. Onda, u nekim rješenjima, naravno sve to ovisi od rješenja do rješenja, od baze podataka, to jest aplikacije za generiranje baze podataka do druge aplikacije, to drugačije izgleda, ali generalno važno je samo shvatiti da imamo neki izbornik pomoću koga možemo se pomicati i pretraživati bazu podataka. Ovdje imamo dvije komande koje su pomak za jedan slog
ili za drugi. Recimo, ako je trenutno učitelj na prvom slogu, to jest na prvom učeniku vašeg raznog odjela, onda on ide na drugog učenika tako da klikne na sljedeći stog ili slog, pardon. A ako želi pomaknuti se odmah direktno na zadnji, onda će iskoristiti ovo. Naravno, pretrage baza podataka ovise o tome kako je neko dizajnirao upravo taj obrazac pomoću kojeg se kreće korisnik po bazi podataka. Rekli smo da polja mogu imati pripadati određenim tipovima. Ovdje su u vašem udžbeniku na stranici 47 su navedeni tipovi i oni properties što smo vidjeli, to jest koji su detaljnije određene vrste ili kako ih možemo još više odrediti da bismo imali što više optimiziranu bazu podataka. Imamo, znači, kratak tekst, tekst vidite da piše, da ne čitamo sada, do 255 znakova. Onda imamo dugi tekst, to su tekstualni podaci, dakle jedan kratak do 255 znakova, što nije niti zanemarivo, nije malo, ali imamo i dulje tekstove ili kombinacije teksta i broja do 63.999 znakova. Ta svojstva ili property se mijenja u ovisnosti o tome koju bazu podataka vi koristite. Koje je rješenje? Access ima jedno, čak i inačice accessa se mijenjaju, a neke druge Oracle baze podataka ili slično imaju druga ograničenja ili druge dodatne property se ili svojstva. Do 63.999 znakova nije niti zanemarivo. To obično vjerojatno stavljamo neke tekstove koje pripadaju određenom rekordu ili slogu. Brojčani se također razlikuju, znači broj ili veliki broj, datumski, valute, onda imamo taj samogenerirajući koji se sam nekakvim rastućim nizom generira, onda imamo da ne polje, da vidimo da li je on oblika takvog i tako dalje potreban ili nije potreban i tako dalje i tako dalje. Ove objekti su zgodni i vrlo potrebni jer možemo povezati sa tom bazom u tom polju neke vanjske objekte koji mogu biti računske tablice, proračuni, zvukovi, videa i tako dalje i tako dalje. Znači, pretpostavljate da kad YouTube gledate, onda imamo upravo to da je sa OLE objektom povezan neki video, vi tražite video i dobit ćete popis videa koje možete gledati. I naravno postoji mogućnost da je u tom polju napisana neka poveznica na dio dokumenta, na vanjski dokument koji se nalazi na internet stranici i tako dalje i tako dalje. E i privitak, naravno, još možemo ostale vrste objekata povezati unutar te baze podataka. Što se tiče same funkcionalnosti ili funkcioniranja baze podataka, izvješća su vrlo bitna jer mi želimo uvijek dobiti na kraju kada stvorimo neki upit, definiramo upit, moramo dobiti izvješće, znači report. Report je izvješće koje mi baza podataka daje kad ja obavim pretragu nad njom. Znači, kad želimo dobiti određene rezultate pretrage, znači, pokušali smo dobiti neki odgovor od baze podataka i ti podaci su uvijek na neki način sortirani. Često se u izradi baza podataka koriste određeni alati koji naravno izgledaju, u ovisnosti o tome koju bazu koristimo, mi koristimo Access, izgledaju, imaju svoje piktografske, znači, oznake gdje imamo kao u Excelu sortiranje podataka od A do Z, znači kada imamo od A do Z ili ascending niz i od Z do A descending, znači iće se od najvećeg prema najmanjem. Filtriranje je postupak koji izdvaja određene slogove iz kompletne baze podataka, ovisi se o tome što smo mi stavili kao uvjet za filter. Ako tražimo, preskačemo ove ostale, ako tražimo neki slog, želimo
primjerice u e-dnevniku pronaći baš dotičnog učenika, da ne bismo trebali pretraživati od sloga do sloga, onda se to obilježava pomoću dvogleda, gdje upišemo neku ključnu riječ, neki podatak koji će biti dovoljan da baza podataka stvori nama odgovor. To je isto ono što se događa u tražilici Google ili bilo kojoj drugoj tražilici. Mi upišemo ključnu riječ i ukoliko postoji ta ključna riječ u bazi podataka, onda će nam se stvoriti odgovor. Naravno, Google je malo ipak specifičan jer on predviđa, ako vi krivo upišete, pogrešno upišete neku ključnu riječ, onda on ne može pronaći, ali onda on pronalazi slične riječi i onda vam nudi, jer što je Googleu bitno? Googleu je bitno da se svaki upit da stvori neki odgovor baze podataka kako bi oni ostvarili onu svoju funkciju što je zapravo funkcija najveća Googlea, što mi zanemarimo često, a to je zarada na reklamama. Dakle, Google kao tvrtka zarađuje jako veliki novac upravo na reklamama, a da bi se nešto reklamiralo, onda vam mora i nametati neke svoje odgovore ta baza podataka kako bi vas odvela do nečega što znači naručiti nešto i slično. Dakle, to je svrha tih ogromnih baza podataka. To isto radi i Facebook. Kad mi uređujemo našu bazu podataka, onda sam već i rekao da jako treba voditi računa o vizualnom oblikovanju onih upisnih obrazaca. Upisni obrazac od svih objekata u bazi podataka je ključan, jer pomoću njega će komunicirati korisnik sa bazom podataka. Ukoliko sam ja kao autor pripremio svoju bazu, ispraznio je i pustio u opticaj, onda očekujem da korisnici te baze podataka upisuju podatke. Koje podatke upisuje učitelj? Ocjene koje ste vi dobili za svoj rad. Dakle, to je onaj dio. I on te ocjene upisuje kroz određeno sučelje ili obrazac koji mora biti dobro dizajniran, vizualno oblikovan. Kada govorimo o konkretnom radu, onda u udžbeniku vi možete na stranici 48 vidjeti kako se stvaraju obrasci za unos podataka. Znači, na koji način mi dizajniramo te obrasce. Obzirom da ne radimo i nemamo mogućnosti raditi direktno na računalima, onda pregledajte to malo da biste samo stekli dojam na koji način se to radi. I naravno, ima i ostalo kako unositi podatke u tablicu pomoću obrasca. Dakle, to je obrazac ovdje vrlo jednostavno izrađen, koji ima funkciju da netko putem njega napuni bazu podataka, da bi neko drugi mogao tu bazu podataka pretraživati. I ovdje imamo kako spremiti bazu podataka. Znači, kad smo je izradili, mi smo je spremili i kad je ona spremljena, ona je spremna na korištenje. Autor baze podataka izrađuje, dizajnira, sprema bazu podataka i onda je pokreće ne više u uređivačkom modu, nego se pokreće baza podataka da bi se koristila na strani korisnika. Vratimo se natrag na onaj primjer u učionici. Ako sam ja svoju bazu podataka dizajnirao u utorak i riješio sam sve sam napravio, u srijedu dolazite vi i ja pokrećem bazu podataka na način da je vi koristite. Vi kao korisnici nemate mogućnosti, ne možete pregledati kako je ona dizajnirana. Znači, taj pogled na bazu podataka isključivo pravo imam ja. Da bi to ostvario, moram naravno svoju bazu podataka zaštititi s passwordom ili sa zaporkom, kako vi ne biste mogli ući u dizajnerski dio baze podataka i promijeniti bazu. I na samom kraju, pogledajte još stranice 52, samo bacite pogled, nije potrebno ništa previše niti učiti, nego pogledajte da vidite kako sve skupa izgleda, kako se sortiraju podaci, kako se filtriraju, jer na kraju krajeva te stvari ovise o samoj vrsti baza podataka.
I to bi bilo što se tiče ovog sata 39, još evo, još par sekundi do 40 i zahvaljujem vam na pažnji.